sportske gimnastike Poreč poželjeti vam dobrodošlicu na međunarodni turnir u ritmičkoj gimnastici Poreč Cup 2023. Na turniru sudjeluje oko 200 vježbačica iz 11 država: Austrija, Australija, Češka, Čile, Italija, Mađarska, Poljska, SAD, Slovenija i Hrvatska. There are around 200 gymnasts from 11 countries: Austria, Australia, Czech Republic, Chile, Italy, Hungary, Poland, USA, Slovenija and Croatia. Molimo gradonačelnika grada Lorisa Peršurića te gospodina Nenada Velenika da nam se obrate sa par riječi. Dobar dan, buongiorno a tutti, sve vas lijepo pozdravljam u ime grada i svoje osobno ime. Evo, veseli me stvarno, pa svaki vikend nekakav događaj, uglavnom je to sportski događaj, a pogotovo veseli kad je međunarodnog karaktera, kad je van turističke sezone i na taj način stvarno naš grad živi 365 dana kroz godinu. Veseli me isto tako ovako jedna međunarodna manifestacija. Ova dvorana i ostale dvorane ugostile su stvarno velike međunarodne, europske, svjetske manifestacije kad govorimo o sportu. Bilo je tu i judo, i karate, i rukomet, i svašta nešto. I evo, veseli me i ovako jedna manifestacija, tako da se želim zahvaliti stvarno svim organizatorima koji prepoznaju i prepoznali su da je naš grad, naš mali grad, u našem malom gradu moguće organizirati ovako jednu veliku manifestaciju i da ima svu potrebnu infrastrukturu. Ja želim svima jedan lijep i ugodan boravak u našem gradu i puno uspjeha svima. Hvala vam. Poštovane dame i gospodo, čast mi je zadovoljstvo pozdraviti vas u ime turističke zajednice grada Poreča i zaželjiti vam srdačnu dobrodošlicu. Ritmička gimnastika, odnosno turnir ritmičke gimnastici je ponovno u našem gradu i ja zahvaljujem organizatorima koji su prepoznali potencijal destinacije i doveli jedan ovako krasnu manifestaciju u naš grad. Isto tako, ne manje vrijedno, zahvalio bi se svim majkama koje su dežurale ovih nekoliko dana, da turnir izgleda ovako kako izgleda. Vama, draga djeco, želim prije svega lijepe trenutke u našoj destinaciji, želim vam puno sportskog uspjeha i da se sa nekim pozitivnim iskustvom vratite svojim domovima. Nadam se, uvjeren sam da ćemo se do godine sresti još brojniji. Hvala lijepa. Imati pauzu. Nakon toga slijedi proglašenje. Osvojila je Žagar Zala. Prvo mjesto osvojila je Jerončić Mila. Potom treće mjesto osvojila je Zocijana. Drugo mjesto osvojila je Frid Fani. Prvo mjesto osvojila je Skokić Inja. Prvo mjesto osvojila je Seker Kinda u vježbi bez rekvizita. Treće mjesto osvojila je Doreto Asia Agnolina.
drugo mjesto osvojila je Ivanova Erika. Prvo mjesto osvojila je Seker Kinga. I s loptom treće mjesto osvojila je Ivanova Erika. Drugo mjesto osvojila je Rašman Mija. Prvo mjesto osvojila je Hangaj Lila. Molimo djevojčice da odstupe. Treće mjesto osvojila je Rašman Mija. Drugo mjesto osvojila je Doreto Asja Anjolina. Prvo mjesto osvojila je Hangaj Lila. Treće mjesto osvojila je Krizalko Marija. Drugo mjesto osvojila je Marcikić Noemi Daene. Prvo mjesto osvojila je Karino Noemi. Molimo djevojčice da odstupe. Treće mjesto osvojila je Krizalko Marija. Drugo mjesto osvojila je Abdula Milana. Prvo mjesto osvojila je Veselova Anzelika. Kategoriji A2 11. godište u vježbi sa čunjevima, treće mjesto osvojila je Abdula Milana. Drugo mjesto osvojila je Rakovac Viktorija. I prvo mjesto osvojila je Veselova Anzelika. Treće mjesto osvojila je Šerbakova Marija. Drugo mjesto osvojila je Rakovac Viktorija. Prvo mjesto osvojila je Karino Noemi. Proglašenja slijedi pauza.